Dragi naši, dobar dan. Evo još jednog zaista jednostavnog, a lepog načina da pripremite testo. Ruža, mafini sa sirom. Pogledajte kako se pripremaju. U toplo mleko smo stavili kvasac i malo šećera. I ostavili smo to minut, dva da krene kvasac da radi. A ovde sa strane imamo pripremljeno brašno u koje smo dodali jaja. I dodajemo ulje. Sada ćemo zamesiti testo. Naravno dodajemo i so. Kao i uvek prvo mešamo varjačom, a onda testo razradimo rukama. Ostavili smo testo da narasta oko sat vremena. Možete i nešto manje, može i 45 minuta. Podloga je pobrašnjena i sada ćemo testo razvući. Sa strane imamo pripremljenu čašu sa kojom ćemo vaditi okrugle oblike kao neke male krofne. I vidjet ćete, veoma jednostavno se pripremaju ruže. Napravit ćemo što više ovih krugova, od ostatka testa ćemo napraviti, ostatak testa ćemo pokupiti i razvaljati ponovo i napraviti još ovakvih krugova. Ništa nećemo baciti od testa. Za jednu ružu nam trebaju 4 kruga. Ovo je idealno kada vam dođu gosti ili vi da promenite, da napravite nešto malo drugačije. Može biti za doručak, može za večeru. A i deci se jako dopada sve što je lepo i dekorativno. Evo ovako, znači po 4 kruga će nam trebati za svaku ružu i sad slažemo ovako naslanjajući jedan na drugi. Potrebno je da pritisnemo ove krugove kako bi se oni uhvatili jedan za drugi. Sa strane imamo pripremljen izgnječen sir, običan kravlji sir, a vi možete da koristite šta god želite, sa čim god želite možete da punite ruže, može to biti šunka, pečenica, pileća prsa, kačkavalj, šta god želite. Nalićemo malo sira. I pogledajte kojom brzinom se prave ruže. Samo je potrebno da se ovo zarola i stavljamo u kalupe za proju koji su namazani dobro margarinom. I onda ćemo razlistati ovu ružu, vidjet ćete već kako smo to uradili. I stavljamo da se peče. Sada ćemo na isti način pripremiti i ostale ruže. I evo, znači, svaku ružu smo razlistali. I ovo ide u zagrejanu rernu da se peče. Naravno, ukoliko želite, možete, kao što smo i mi uradili, da premažete sa umućenim jajetom. Možete preko da stavite i malo susama, zašto da ne. Zaista su ukusne, a i veoma dekorativne. Evo kako izgledaju kada su gotove i vrlo lako, vidite, se odvajaju sa viljuškom. Ali odvajajte ih dok su još uvek vrele, znači čim izvadite iz rerne, jer posle je malo teže da se odvoje. I evo kako izgledaju naše ruže. Pogledajte kakav je presek. I veoma su ukusne. Ako budete pravili, javite nam vaše utiske. Puno pozdrava od Milice i Mire. Želimo vam prijatan dan.